Evo, poštovani predstavnici medija, ja želim isto iskoristiti priliku da vas i ja u svoje osobno ime pozdravim i zahvalim na vašem odazivu, na ovo uvodno predstavljanje. U prvom redu želim zahvaliti, dakle, glavnom državnom odvjetniku na povjerenju koje mi je ukazao. I ono što sam rekla pred dva dana, u stvari kada sam prisegala na ovu dužnost, a to je da se ja zapravo vraćam u ured. Nakon što sam, dakle, prije nego što sam 4 godine provela na mjestu županijske državne odvjetnice u Rijeci, ja sam više od 5 godina radila u USKOK-u kao zamjenik ravnatelja, kao što je to već rekao glavni državni odvjetnik. To je bilo negdje od 2009. do 2015. godine, tako da mi je jako dobro poznato način na koji ured funkcionira, sva ona zahtjevnost i složenost rada USKOK-a. Znam da je to iznimno odgovorna i važna dužnost i isto tako sam spremna sve svoje dosadašnje iskustvo i rad uložiti ne samo na zadržavanje onoga što je bilo dobro i kvalitetno u radu ureda, već i u daljnjem napređenju našeg rada. Kao što ste već izvješćivali javnost u nekoliko navrata, nama sad u skorije vrijeme predstoji preseljenje u nove prostore. Naravno da to nije presudno za efikasnost i uspješnost našeg rada, ali će to uvelike pomoći olakšati nam rad. Ono što je bitnije, a o čemu se već u javnosti neko vrijeme razgovara, to je potreba koja se pojavila, potreba za izmjenama zakonodavnog okvira, odnosno Zakona o USKOK-u, i to u pravcu revidiranja nadležnosti USKOK-a. U ovom trenutku bi bilo doista nezahvalno definirati pravce u kojem će se ta izmjena nadležnosti kretati, jer naravno to je proces koji ne uključuje samo državno odvjetništvo, već to je, dakle, tome treba prethoditi jedna detaljna sveobuhvatna analiza u kojoj mora biti uključeni svi relevantni čimbenici. Dakle, pored državnog odvjetništva i sudovi, naravno Ministarstvo pravosuđa, a isto tako i stručna javnost. Naravno da sam svjesna da percepcija javnosti nije pozitivna. Općenito radu pravosuđa i ovo što ste vi rekli, doista se to mjeri po uspjesima, odnosno radu na velikim predmetima. Mislim da je osnovni problem ta dugotrajnost postupaka. Ono što mogu reći, doista u fazi kaznenog postupka, u fazi istrage, ti postupci ne traju dugo. Postoje složenije predmeti u kojima istrage se ne mogu u kraćem roku obaviti, pogotovo kad se pribavljaju dokaze putem međunarodne pravne pomoći ili su potrebne složena kombinirana vještačenja primjerice. Ali ono što stvari javnost ima pravo kad stvara takvu percepciju je dugotrajnost postupaka pred sudom i nismo ni time mi zadovoljni. Ali doista ono što mislim je potrebno promijeniti zakonodavni okvir u tom dijelu. O tome se već govori da su nužne i ja se osobno i s tim slažem da su potrebne izmjene ZKP-a, koje će u stvari osigurati onu efikasnost i ubrzati taj kazneni postupak. Jer naravno da sudovi sude sukladno zakonskom okviru koje imaju. Tako da treba nam taj jedan efikasniji i brži zakonski okvir. Prostor koji se razmatra, koji je u izglednom razmatranju, i mislim da tu postoji spremnost i dobra volja ministarstva da se to osigura. O rokovima je nezahvalno govoriti, ali ja se nadam, bila je najava u neko skorije vrijeme, u proljeće ove iduće godine.